Pored mene je danas e, gospođa Marlena iz brenda Pijaka by Belina. E, pa evo, e, za početak, Belina kao brend sad pod sobom ima FIJAKU. E, od kuda, zašto, kako? Dobar dan. Dobar, tako je. A, znači, tvrtka Belina već preko 40 godina bavi se proizvodnjom proizvoda za zaštitu od sunca, što uključuje tende, pergole, sunčana jedra, imamo roloje, razne zip sisteme i naravno bavimo se i tekstilnom arhitekturom, radimo tekstilne fasade i membranske strukture. Htjeli smo odvojiti brend od ostaka sortimana, zato što pod fjakom ćemo proizvoditi dizajnerski auto namještaj i onda kako ne bi s ostakom asortimana to spajali, jednostavno odvojili smo brend i unutar tog brenda ćemo nuditi svojim kupcima dizajnerski vanjski namještaj. S obzirom da je to outdoor namještaj, a, jel možete reći a, koje materijale koristite u proizvodnji? A, za proizvodnju vanjskog dizajnerskog namještaja koristimo materijale vrhunske kvalitete renomiranih europskih proizvođača. Dakle, mi proizvodimo proizvod, a dizajn su nam osmislili Kristina Lugonja i Filip Havranek. A, a koje sve proizvode imate u asortimanu? Pa trenutačno imamo proizvod, dizajnersku sjenicu Seklut, koju smo premjerno odlučili predstaviti na najvećem dizajnerskom događanju u Hrvatskoj Zagreb Design Weeku. A radimo trenutačno na novim iznenađenjima, pripremamo nove proizvode koje ćemo lansirati kroz dva mjeseca. Evo za kraj, a, jel nam možete reći, a, sad pod Balinom, a, li isti ljudi, koliko vas je u firmi, a, koliko je dizajnera u firmi? Uh, tako je, fiaka je unutar firme Belina, dakle imamo 70 zaposlenih uh, što proizvodnja, uključujući i marketing dio i uh, imamo dva dizajnera koji rade za nas, to su Kristina Lugonja i Filip Havranek. Znači s njima razivamo, razvijamo svaki idući proizvod. A vi se konkretno bavite marketingom? Tako je, ja sam voditeljica marketinga. Ok, eto, uh, hvala vam puno. Hvala vama.